prikolicu su mu i ukrali, on po šasi i broju motora doznaje da je prikolica se nalazi u Varaždinu, da je Marijan prodao prikolicu, još za neke stvari mu govorim i dogovorimo se, za 2-3 dana ćemo se vidjeti, ja dolazim drugi tjedan, kažu on vam je otišao, još niko nije njegov predmet preuzel, on vam je premješten u Split. Razgovaram sa onim novim što je dal otkaz, kako se zove u ministarstvu. Nedugo sada dao otkaz jer je bilo u onom vijeću. To je Bajić. E, dolazim kod Bajića, Bajić kaže kolegice, kažem nisam više kolegica, već sam ono, uzela sam mirovinu od muža, još pokušavam nešto riješiti. Kaže on, mi ćemo početi od početka, dajte najprije ćemo početi sa krađom 96. Sve napišite pa idemo dalje, ne? Ja ću to odmah proslijediti gore u USKOK-u i pa ćemo vidjeti. Do danas me više nije primio, dolazila sam tamo valjda 20 puta, primio me znači negdje pred 6 mjeseci, sve sam mu napisala, dokumentaciju, sve sam kopirala, puno novaca sam platila za kopiranje, za umnožanje, za sve, više me nije primio, tajnica svaki puta je na sastanku, imam njegov osobni mobitel, kad vidim moj broj neće se javiti, ako zovem sa drugog broja, onda uvijek javi se pa krivo i jednostavno do Bajića ne mogu više doći. Muljić Manjić je premješten, predmet, onda jedan dio stvari uspijem, ono što sam uspjela vratiti, nekoliko grafika, kako me je bilo strašno sram hodati to prodavati i dati oglase. Preko jednoga upoznajem operacija je bila 30.4. Nakon operacije malo sam se oporavila, znači negdje lani pred ljeto sam otišla kod njega. Kod Mesića. Rekla sam, gospodine predsjedniče, ništa nije napravljeno, stvari nisam dobila, tražila sam privremenu mjeru, obratila sam se svim institucijama, jedino vi možete pomoći, vi možete utjecati na Žarka. Joj, pa ja nisam znao da su oni imali namjeru tako tebe prevariti, ja to zaista nisam znao. Kažem ja, molim vas nazovite, učinite nešto, dat ću međunarodnu javnost, vaše ime spominju skroz, ja ću vas oplatiti ako treba. Kad sam ja to spomenula, on je poludio, on je vikao da me ne pozna, dojurio je Bagić, dojurila je krvavica, tajnica njegova, još ne znam koje, mislim da je Turek bio gore. Oni su mene izgurali van. To je bilo negdje lani pred ljetom. I to je bilo zadnji moj razgovor sa Mesićem. Znači sad ove godine u proljeće? Lani. A bili treći? Da. I poslije više. Više niste dolazili? Ne. Rekla da mu ne dolazi više. I onda, onaj puta je bio sa mnom ovaj novinar iz Vjesnika. On me doveo. I on me čekao vani i napravio je tekst za Vjesnik i cenzurirano je i uopće nije objavljeno. Ima jedno 6-7 kartica, to imam, to mi je dao kak je napisao i to je bilo. I jednostavno više ništa, komi sam se god obratila, onda mi je gospodin Francisković pomogao u ovaj njihov list Jež, ne, i to je nakon prvog broja isto prestalo izlaziti, nismo ni stigli dalje Znači, niko vam ništa nije? Niko. Svi znaju, meni su doma dolazili. A nije Banić više se, ta ekipa i ne, došao je Gregoric, je došao na sud, došla je tajnica od Bandića, došlo još neki, okrenuli su se i rekli su, odvjetnicu ne poznamo, ne, kako su onda znali da sam ja. Svi koji su dolazili kod mene u ured, nikoga nema, jednostavno sam ostala potpuno sama. Bajić me neće primiti, USKOK nije ništa napravio, ovaj za korupcijski program, oni ništa nisu napravili. Jednostavno, niko ništa. Ja sam zdravstveno sve gore, počela sam dobivati epi napade, ponovo sam bila na operaciji.